Već 1885. Emil Zsigmondy podjeljuje opasnosti na objektivne i subjektivne. Objektivne se odnose na opasnosti u okolišu. One mogu biti određene meteorološkim uvjetima, kao što su jako sunce, zračenje, hladan vjetar, kiša, led. Mogu se odnositi i na životinje, ali i na odrone kamenja ili lavine. Subjektivne opasnosti su pak one na koje možemo utjecati i gotovo uvijek su predvidive i moguće ih je izbjeći. Gotovo sve nesreće se događaju zbog naše nespremnosti da se suočimo s novim uvjetima koji su oko nas. Pa tako možemo potpomoć tome da se nesreća dogodi time što se loše pripremimo i izaberemo vrlo težak ili onaj put koji ne možemo fizički savladati. Ako krenemo u planinu narušenog zdravlja, ako nemamo adekvatnu opremu ili imamo adekvatnu opremu, ali je ne znamo koristiti. Dakle, sve nesreće se manje više događaju zbog ljudskog faktora i ono što želimo je da ljude naučimo kako da taj ljudski faktor izbjegnu i da sami sebi omoguće siguran i ugodan izlet.